Sa nama Fazlinovićima samo je jedna stvar sigurna. Ne ide nas, brate, sa ženama, pa to ti je to. Nije nas išlo, to je tačno. Ali osjećam, ne znam zašto, jednostavno osjećam da će se u narednim godinama to promijeniti. Krenut će i nas sa ženama. Vidjet ćete. Tijela, a su im bila pokrivena krznom i mekom učinjenom kožom. S čim je bila pokrivena? Bili su pokriveni kožom. Što je dalje, majke, da vidim? Na trepavicama, obrazima.